close till I get up. Time is barely on our side. Dominik Savio jedan je od najmlađih svetaca katoličke crkve i bio je omiljeni učenik svetog Ivana Boska. Rođen je 2. travnja 1842. u selu Riva di Chieri u sjevernoj Italiji, kao najstariji od 10 djece svojih roditelja, Karla, kovača i Brigite, krojačice. Istog dana kada je rođen, bio je i kršten. Već s 5 godina postao je gorljivi ministrant, a u 7. godini primio je prvu svetu pričest, nakon što se prethodno ispovjedio. Tada se posvetio Isusu i Mariji, obećavši da će primati pričest svaki put kada mu to savjetuje njegov duhovni otac. U tom trenutku oduševljeno je izjavio: to je za mene zaista bio najljepši dan. Sveti Dominik uvijek je nosio u sebi živu prisutnost Krista. Na dan svoje prve pričesti donio je 4 odluke koje su ga pratile kroz cijeli život. Prvo, često ću se ispovijedati i pričešćivati kad god mi to dopusti ispovjednik. Drugi put ću slaviti blagdane. Treći, Isus i Marija bit će moji najbolji prijatelji. Četvrti, radije ću umrijeti nego počiniti grijeh.